Poštovane kolege, dobar dan. Pozdrav svima koji nas gledaju uživo. S nama su danas ovdje predsjednik uprave HNK Hajduk, gospodin Jasmin Huljaj, sportski direktor Saša Bjelanović i novi trener Hajduka, gospodin Zoran Vulić. Prvu će riječ imati gospodin Huljaj, potom gospodin Bjelanović i pa nakon njega gospodin Vulić. Izvolite. Hvala. Evo, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas danas tu u našoj kući i zadovoljstvo mi je predstaviti novog trenera i čestitati njemu i njegovom stožeru i poželiti dobar uspjeh u budućim utakmicama. Evo, ja neću dugo, pa poslije će bit će prilike. Gospodin Bjelanović, izvolite. Dobar dan svima, evo, pozdravio sve nazočne. Evo, nastavno na razgovor predsjednika, evo, i na meni je izuzetna velika čast i zadovoljstvo, evo, da mogu predstaviti novog trenera prve momčadi Hajduka, gospodina Zorana Vulića, kao i njegov stožer, gospodina Mladena Praliju i Marija Carevića. Evo, šta reći nego da dobrodošao kući. Trener koji nosi Hajduk u sebi, naš izbor, što smo gledali sve te kvalitete, snagu i energiju koja nam u ovom trenutku potrebna. Evo, izuzetno nam je zadovoljstvo i sretni smo što smo doveli ga nazad. Evo, nećemo puno biti od priče. Ostavio bi trenera da kaže par riječi i onda smo vama na raspolaganju. Novi trener Hajduka, gospodin Zoran Vulić, izvolite. Pa ne znam šta kazat, malo sam i uzbuđen. Vrati se doma nakon dugo vremena. Je čast, ovo je moja kuća. Kada sam se vratio izgubljenom sinu, činit ću sve da napravimo što bolji rezultat. Poznajete me, kakav sam, šta sam, znači, samo malo stariji, 15 godina i to je to. Možete krenuti s pitanjima, izvolite. Gospodin Bilić, izvolite. Za predsjednika, zašto ste toliko dugo čekali da izaberete Vulića, bio je tu ispred, što se kaže, nosa i nije vam bio negdje u... Pa evo, mi smo Zorana imali stalno u vidu i proces je trajao malo duže, jer smo, s obzirom na delikatnost trenutka, tražili stvarno najbolje rješenje i ja vjerujem da smo u Zoranu i njegovom timu našli najbolje rješenje, da će to sad pokazati se u budućnosti. Za Zorana pitanje, gleda se svaku utakmicu tu iz Svečane Laže, šta može seći, kako je momča bez obzira na rezultate, prvenstvo bez 6 pobjeda? Pa gledajte, sigurno momča ima prostora za napredak. Mislim da je u ovom trenutku teško apsolutno šta više reći. Znači, došao sam u jednu situaciju koja nije dobra, koja je takva kakva je. Mislim da mi je u ovom trenutku potrebno i vrijeme da upoznam momčad, potreba mi je mir i učinit ću sve da Hajduka vratimo tamo gdje mu je mjesto, u vrh hrvatskog nogometa. Izvolite dalje. Možemo. Gospodin Bilić, pa gospodin Mario Juric, nove tebe. Nemate puno vremena, već u subotu je Rudež, momčad koja je prošle godine dobila Hajduka. Taknit ćemo s vama te utakmice. Imaš ti neku viziju u glavi kako momčad da izgleda? Treba ipak nešto promijeniti, a ti si tu da to riješi. Mislim da danas ću se tek upoznati sa momčadi, prema tome teško je sad u ovom trenutku govoriti o nečemu. Učinit ćemo normalno nekakve promjene, nekakve rošade, to je i normalno, ali mislim da je još rano da bi bilo šta više govorio o tom. Gospodine Vulić, dobar dan, Marija Jurić, Nova TV. Rezultat nije baš dobar što se tiče Hajduka. Što možete poručiti navijačima, koji će biti vaši prvi koraci, prvi potezi, kako ćete vratiti Hajduka neke stare staze slave? Pa gledajte, nije to baš lagan posao, jer da je lagan ne bi ja tu bio. Znači, moramo svi zajedno biti, moram se dati jedno vrijeme, jedna mirnoća, jedno strpljenje i mislim da najvažnije u ovom trenutku da gledamo svaku ovu sljedeću utakmicu, to je Rudež, da ne idemo daleko, da ne razmišljamo daleko, znači u ovom trenutku samo najfokusiran Rudež u glavi i učini sve da tu utakmicu dobijem.
Gospodine Huljaj, sami ste rekli da je situacija delikatna. Možete li nam pojasniti što se događalo, zašto je otišao gospodin Kopić i kako ste izabrali novog trenera? Pa u principu svi smo svjedoci rezultatske krize u kojoj je klub zapao i nakon danog povjerenja treneru Kopiću prvi put i nakon dvije utakmice definitivno smo uzeli u razmatranje promjene. To je bio onaj vikend poslije Belupa. I u tim razmatranjima moja prva odluka je bila dati treneru Kopiću i dalje povjerenje. I iz razloga što sam bio svjestan da samo promjena trenera neće donijeti promjene koje su nam potrebe. I toga smo i dan danas svjesni, tako da definitivno moramo stati svi za prve momčadi i dati maksimum. Kasnija događanja su, ja ne bih sad to dugo komentirao, mislim da nije sad to fokus, to je ja bih rekao da je to iza nas, možda kad se trener Kopić i odmori i zdravstveno i želim mu dobar oporavak jer imao i zdravstvenih problema, možda ćemo o tome malo više razgovarati, ali to je bila prvenstveno njegova odluka koju sam ja i podržao i sporazumno smo se rastali. I klub je dalje išao u potragu za rješenjima gdje smo sa Zoranom postigli dobar dogovor, ja vjerujem i za klub i za trenera i njegov stožer. Kažu da je razlog smjene sastanak sa Štimcem, a vidjeli smo Štimac je dobar prijatelj sa gospodinom Vulićem, sastaju se bez problema. Pa ja kao predsjednik uprave kluba ne namjeravam nikome zabranjivati ko će se s kim nalaziti, to je naša osobna stvar, tako da to nije utjecalo na moju odluku, a i kao što sam rekao, to je odluka prvenstveno bila trenera Kopića da želi napustiti klub. U razgovoru smo zaključili da je to najbolje i za njega i za klub, znači nije bila moja inicijativa. I tu onda priča završava kad čovjek želi otići. Evo, to je u biti bilo to. Gospodine Vuli, čuli smo neki igrači su navodno odbijali igrati u posljednje vrijeme. Što ćete im reći takvim igračima i onima koji u buduće budu dolazili, kako ćete ih primiriti, smiriti, natjerati da igraju ili šta već? Gledajte, mislim da tako nije stanje u klubu kao što ste vi to rekli, da neki igrači nisu htjeli igrati, to mi je prvo s čime se suočavam, to vaše pitanje zbilja ne mogu odgovoriti jer ne znam da je to tako stanje. Ja mislim da bi onda to Saša trebao bolje odgovoriti od mene. Izvolite dalje. Gospodin Maljković pa gospodin Gabelić. Treneru, čestitke na povratku u Hajduk i puno sreće vam želim. Dva pitanja. Prvo bi bilo status kapetana, je li to ostaje Josip Juranović? Pa gledajte, mi ćemo razgovarati na tu temu. Hajduk, ne trebaju nam dodatne turbulencije. Ja imam svoje razmišljanje, normalno sićemo sa svim momcima i pričat. Znači, za sada je Jura tu gdje je. Kroz svoje dosadašnje mandate u Hajduku ste pokazali da se ne bojite dati veću priliku mladim igračima, što je također jedan od ciljeva kluba. Pa je, znači igrač je sigurno najbolji, to se ne treba to uopće sumnjati da je pionir ako je najbolji igrač on. Gospodin Gabelić, izvolite. Za predsjednika Huljaja pitanje. Bivši kandidat ili kako ćemo ga nazvati, ja ne znam, hoćete vi potvrditi da ste se sastali s njim ili niste, Igor Tudor, rekao je da ste kontaktirali s njim i sastali se prije utakmice sa Slavem Belupom, dakle između Intera i Slavem Belupa. Sad vi kažete da je... Nismo se sreli prije, poslije utakmice. On je u intervju rekao koji je... Možda čovjek u tom trenutku emocija i svega pogreši datume, ali dobro se sjećam, sastali smo se u nedjelju. On je spominjao kontakt, možda ne sastanak, nego kontakt. Aha, ja nisam imao kontakt. Dobro. I drugo pitanje, koji je razlog da je, ako nam možete otkriti iz tih razgovora, zbog čega Igor Tudor nije prihvatio poziciju? Odnosno, zbog čega se niste dogovorili? Pa Igor Tudor je bio u biti jedan od kandidata. Znači, mi smo razmatrali ostanak trenera Kopića i druge kandidate. Znači, moj je odabir bio ostanak trenera Kopića. U tom trenutku su razgovori između kluba i Tudora prekinuti. Znači, razgovarali smo i sa drugim kandidatima, razmatrali smo razne opcije. Ja se ne bih vraćao, mislim da je Igor Tudor isto ikona kluba i veliki, veliki igrač i trener. I on je u svojim intervjuima manje više rekao sve, tako da ja nemam tu šta puno za dodat. Osim da sam mu se ispričao jer smo se možda krivo razumjeli u nekom trenutku, ali odluka je bila u tijeku, razgovori su bili u razmišljanjima, tako da
Evo, nema nove, sa Igorom sam ostao u dobrim odnosima i nakon toga i možemo se normalno i vidjeti i sjesti, tako da ne vidim nigdje tu problem. Za novog trenera pitanje, gdje vidite najveći napredak, najveću mogućnost napretka Hajduka, odnosno gdje su najveći problemi, ovo što ste mogli detektirati do sada gledajući utakmice s tribina? Pa gledajte, prvo treba s momcima razgovarati da bi donio ono baš detaljnu analizu. Mislim da prostora u svim segmentima ima za napredak, znači svjesni smo svi da moramo napredovati da bi došli tamo gdje nam je mjesto. Mi ćemo učiniti sve da to tako bude. Vjerujte mi, samo nam treba mirnoća i podrška i to će sve biti ok. Prošlo je nekakvih 24-36 sati od nekakve prve informacije da ste trener. Vjerujem da, obzirom da ste u gradu jako poznata osoba, da je bilo jako puno poruka i podrške i svakakve. Možete li reći kako ljudi reagiraju na tu činjenicu da ste vi novi trener? Pa moji prijatelji pozitivno. Dobro, javnost, šira. Aha. Ne znam. Za Mladena znamo da je vaš dugogodišnji pomoćnik. Evo, izabrali ste Carevića za drugog pomoćnika koji je krenuo u tu nogometnu avanturu trenersku, imate za sobom iskustvo nogometno, vi ga znate, uvodili ste ga u prvu momčad. Možete malo reći zbog čega ste, kakav je bio taj vaš odabir, zbog čega Mario ste dali priliku? Mario je prvo bio moj junior kad sam bio trener juniora Hajduka, pa sam ga uveo kao juniora u prvu momčad. Radi se zbilja u jednom kvalitetnom momku, mladom. Mislim da budućnost Hajduka i leži na ovakvim momcima kao što je Mario, da ne nabrajam druga imena. Gospodin Antonijević. Evo, prvo pitanje za predsjednika. Na koliko je potpisan ugovor? Ugovor je na 2 godine. Drugo, rekli ste da ste svjesni da sama promjena trenera neće riješiti sve probleme. Mislim da su toga svi svjesni. Koji su to još koraci koji planirate napraviti? Pa, ima prostora u svim segmentima rada kluba za unapređenje. Definitivno od bolje integracije prve momčadi, druge momčadi, akademije, od kvalitetnije podrške radne zajednice. Znači, postoji ono što sam ja u ovih mjesec i pol dana vidio, stvarno, i to me veseli, jako puno je prostora za unapređenje. To je bila moja ideja, da se u biti svi mobiliziramo i svako, prvi ja, pa i svi ostali, da vidimo kako mi možemo pomoći. Na kraju cijeli klub se mjeri kroz rezultat prve momčadi i njen neuspjeh je neuspjeh svih nas, od onoga na porti do predsjednika kluba. I tako se moramo ponašati. I ne kažem da nije to prisutno u klubu, je. I ono što sam rekao i na zadnjoj presici, postoji veliki entuzijazam zaposlenika i sad treba to samo malo bolje te kotačiće posložiti da oni stvarno vrte zajedno u istom ritmu. Ja vjerujem da će rezultat doći. Pitanje za sportskog direktora. Evo, jedan od kandidata, Igor Tudor, je rekao da ne vidi taj uspjeh u akademiji, pa vas pitam kako vidite suradnju između prve momčadi i druge momčadi akademije, jer očito da tu baš nije sve štimalo do sada. Kako planirate to uklopiti? Pa mislim da nije, baš da nije štimalo, da pače. Mislim da je i gospodin Kopić imao dosta korektan odnos sa gospodinom Gojunom i Orešaninom. Normalno da su tu nekad se naiđa na nekih mimoilaženja, ali to su sve stvari koje u svim nogometnim klubima funkcioniraju. Ja kao prva osoba struke moram tu koordinirati, nastaviti naći nekakav kompromis. Normalno da je svima u cilju da prva momčad bude dobra, bude kvalitetna, samim time i druga momčad se treba biti neka vrsta servisa prve momčadi i to moramo svi shvatiti, jer na kraju krajeva, kao što je rekao predsjednik, rezultati prve momčadi davaju ocjenu cijelog klubu. Možda sam trebao početi s treneru, dobrodošli nazad. Gdje vidite, malo ste izbjegli pitanje kolege Bilića, ipak gledate Hajduka svo vrijeme, da. Gdje vi vidite vrijednost ove momčadi Hajduka, gdje je mjesto negdje otprilike? To je teško sad govoriti zbilja u ovom trenutku, jer još jedan put govorim, nisam upoznao momke da bi pričao, ali mislim da kvalitetu neosporno imaju. Imaju, negdje se došlo do nekakvog bloka. Ja vjerujem da ćemo taj blok ukloniti i da ćemo napokon krenuti prema gore.
sa bivšim upravama Hajduka se niste baš rastajali u najboljim odnosima, kakav dojam su vam ostavili ove nove garniture u ovih par dana? Pa gledajte, prvenstveno ja sam Dalmatinac, temperamentan čovjek, takav ću biti na klupi dole, tako da ovaj, to je sastavni dio našeg ili ritual našeg života u Dalmaciji. Gospodin Jurić, izvolite. Evo, želim sretan i uspješan povratak Zoranu Vuliću na klupu bijelih i jedno pitanje, jedna poruka za navijače. Svima nam je teško da Hajduk ima ovakav bodovni konto. Šta biste kazali u uvodnom nastupu? Šta kazati? Zbilja nam je svima teško. Ali ovaj, moramo učiniti svima da nam bude dobro. Znači moramo jedan drugoga podržati, stvoriti apsolutni mir za istrpljenje za ovu momčad i momčad, došlo je vrijeme da zbilja mora reagirati. Gospodin Gašparević. Pa teško je to, teško je to sad uspoređivati, jer još nisam upoznao momčad da bi vam mogao reći pravu težinu, pravu sliku momčadi. Prema tome, to je jako teško, dosta toga se promijenilo u hrvatskom nogometu, tako da je zbilja pitanje delikatno. Gospodin Miličić. Za predsjednika, ako može, na zadnjoj konferenciji za novinare rekli ste ovu trojku ćemo dugo gledati, od te trojke sad ste ostali vas dvojica, kako gledate na to? Pa evo, iskreno sam žalostan u jednu ruku, jer moj izbor je bio u tom trenutku trener Kopić, žao mi što se to sve dogodilo, ali ovaj, vjerujem da smo uvijek iz svake neugodne situacije treba izaći jači i ja vjerujem da smo iz svega toga izašli jači i da je na kraju i klub i trener Kopić u ovom slučaju su napravili najbolje što je za njih. I okrećemo se u biti onome što je ispred nas. Evo, to tako to vidim. Za sportskog direktora Bjelanovića kriza je evidentna. Koliko je vaša odgovornost u svemu tome? Pa ja nikad nisam bježao od odgovornosti, da pače. Mislim da bez obzira što sam ja ponudio mandat na raspolaganje, zapravo i bez toga moj mandat je uvijek na raspolaganju. Normalno su rezultati ti koji davaju uvijek nekakvu cjelokupnu sliku i kreiraju javno mišljenje. Tako da, kažem, nikad ne bježim od odgovornosti, da pa će prvi sam staviti svoj obraz. Još samo za trenera Vulića, vidjeli smo stožer, tu su Carević i Pralija, ostaje Tiho Bulat, ili još netko dolazi, ili je to sve? To je za sada sve. Hvala, sretno. Gospodin Vulas. Treneru, čestitam. Pitanje vezano za vaše prethodnika. Jeste li se čuli sa gospodinom Kopućem, konzultirali oko situacije u momčadi? Ne, ali sam se čuo sa gospodinom Golemom. Golem je isto bio moj junior. I šta vam on kaže? Trebamo se naći danas u 4 sata. Pitanje za gospodina Bjelanovića. Hoćemo li angažirati još jednog napadača? Naravno, mislim pritom na igrača koji bi bio slobodni papira. Pa evo, što se tiče napadača, bila je ideja te prije pred kraj prolaznog roka, tako i nakon u nekom razgovoru sa gospodinom Kopićem. Sad ćemo morati sjesti sa novim trenerom i vidjeti zapravo koja je najbolja solucija. Gospodin Propadalo, pa gospodin Gabelić. Prije svega čestitke gospodinu Vuliću na imenovanju za trenera. Prvo pitanje za gospodina Huljalja. Je li u protekli tjedan dana kad ste donosili ove odluke, je li bilo kakvih pritisaka na vas? Je li neko od vas nešto zahtijevao? Je li neko blokirao neka rješenja ili ste bili samostalni u svom radu? Nije bilo nikakvih pritisaka, sufliranja, sugeriranja, samostalno odlučivanje na osnovu argumenata i činjenica koje su bile dostupne u suradnji sa Sašom u jednom dijalogu i onda donošenje odluke za koju misliš da je najbolje u tom trenutku. Za gospodina Bjelanovića, možete malo opširnije reći kojim kriterijima ste se vodili pri odlučivanju o novom treneru, koja pitanja ste si postavljali? Što ste željeli od novog trenera, točno? Pa mislim, u ovom trenutku izbor gospodina Bilića, mislim da je najlogičniji izbor, zato što je, kao što sam rekao, trener koji ima izuzetno poznaje situaciju Hajduka, trener koji je kroz ovakve
već prolazi ovakva razdoblja, a mislim osim toga izuzetno stručna osoba, kao je trofejni trener koji je s Hajdukom osvajao trofeje, koji ima kvalitetu, koji ima tu snagu, energiju i poznaje najbolje ovaj mentalitet i mislim da je to apsolutno najbolji izbor u ovom trenutku. Za gospodina Vulča, je li uprava pred vas postavila određena kratkoročna i dugoročne ciljeve? Ne. Možete još samo reći tko će biti kondicijski trener u stožeru, ostaje isti ili? Za sada su oni dole. Hvala. Razgovaram. Hvala. Gospodin Gabelić, samo trenutak. Izvolite. Mislio sam postaviti isto pitanje kao kolega, pa ću ga malo samo elaborirati. Dakle, od zime prošle godine momčad su napustili svojevoljno kondicijski treneri Februari, Katušić i Previšić. Nakon tog su dovedena dva nova još trenera kondicijska i po nekakvom općem sudu, ako ja to tako mogu reći, ili po mom osobnom mišljenju, Hajduk ne igra onako kako bi trebao igrati, prvenstveno iz toga što fizički kapaciteti momčadi nisu takvi kakvi bi trebali biti. Obzirom da sad još uvijek niste izabrali trenera za kondicijsku pripremu, je li tu postoji nekakav, nekakav razlog zbog čega to nije učinjeno? Želite li dati ovim momcima koji su tu sada priliku da oni pokažu što znaju ili ćete čekati nekako novo vrijeme ili mislite da možete sami s tim se nositi? Pa gledajte, da sada će oni biti tu koliko normalno žele. Znači, ako dođe do kakvih promjena, mislim da ćete biti obaviješteni, ali prvenstveno moram s njima razgovarati. Gospodin Bilić. Zodan, ti više voliš pričati na terenu i pokazati šta ćeš reći kad uđeš u slačionicu danas s ovim igračima. Šta ću reći? Idemo raditi. Ne puno pričati. Znaš da ne volim puno pričati, da sam čovjek koji ne voli nikakve te situacije. Volim samo travu, zeleni teren i da tu pričamo, ništa više. Ma evo, moram se nadovezati na pitanje gospodina Gabelića. Za sportskog direktora zapravo. Sa ovog mjesta smo još kad je Marijan Pušnik bio trener, je spomenuto kako više se nikad neće dogoditi da će doći novi trener i kojega neće dočekati egzaktni parametri, znači pokazatelji u kojim su igrači stanju. Je li gospodina Vulića dočekala čista papirologija? Je li imate sve izvještaje pismene od gospodina Kopića, Karilja i nadalje? Jer mislim da tako je najlakše onda ocijeniti ovo što je rekao gospodin Gabelić. Poznavajući stvarno stručnost gospodina Kopića, koji je stvarno bio studiozan i pratio je sve treninge, ne sumnjam da sve ima pripremljeno, da pače. Mislim da dok je bio tu, imali smo uvid i ja, predsjednik, sve njegove podatke, tako da mislim u ovom trenutku to je stvar između gospodina Vulića i njega, da se eventualno ako osjete potrebu da se čuju i da si te izmjene podatke, ali mislim da što se toga tiče gospodin Kopić je apsolutno sve pratio i sve zabilježio. Pitanje za predsjednika, dakle čuli smo gospodina Vulića, nikakvih trenutno kratkoročnih ciljeva nema. Znači li to da ga možemo očekivati i iduće sezone zasigurno na klupi Hajduka ili će se nastaviti praksa kažnjavanja trenera za rezultat? Pa, trener, ja smo se usaglasili i dogovorili da za ovu sezonu je osnovni cilj stabilizacija momčadi, koja je sad u situaciji i rezultatski oporavak. A za ciljeve za sljedeću godinu ćemo se dogovarati kad se momčad stabilizira. Tako da stvarno gledamo ovu suradnju dugoročno na dobrobit Hajduka, da dobije trener vremena da može posložiti momčad, taktiku i sve ono što treba za sportski uspjeh. Da li će sportski uspjeh doći brže nego što mi svi očekujemo? Bilo je i takvih slučajeva, ali ne stvaramo pritisak. Izvolite. Treneru, koliko je važno postići homogenost unutar slačionice, odnosno koliko ćete na tome raditi da objasnite momcima da je krajnje vrijeme da se neki osobni interesi podrede u potpunosti interesima momčadi i kluba? Ja mislim da mi je apsolutno glupo o tome pričao. Svi su oni profesionalci, svi imaju ugovor s Hajdukom i mislim da na tome neću puno trošiti vremena. Znači, ko ne želi igrati za Hajduka, evo sad ja govorim da što se mene tiče može napustiti klub. Moramo biti čast i ponos da je tu, da je u velikom klubu. Ja znam što znači ovaj klub, koliku težinu ima. Nisam se slučajno obukao u plave gaće i bijelu majicu. Znači oni to moraju cijeniti. Samo treba i cijeniti klub i ispoštovati ugovor koji je klub dao. Vezano uz ovo za sportskog direktora, ima li trener
potpune ovlasti i odriješene ruke, što bi se reklo da eventualne trule jabuke od strani iz slačionice? Pa gledajte, moje mišljenje općenito nevezano uz gospodina Vuliša, nego da je trener taj koji upravlja slačionicom i treba uvesti red u nju, normalno ako osjeti potrebu da se nekim dodatnim situacijama pomogne, ja sam tu na njemu da mu pomognem, ali kažem, slačionica je ono gdje je trener šef i on je tu apsolutno može odlučivati šta i kako. Ima li još pitanja? Evo gospodin Gabelić. Neki igrači su u B momčadi, seniori, odstranjeni iz razno raznih razloga ili se oni vraćaju u prvu momčad s vama, odnosno može pitanje biti i za Sašu i za vas. Konkretno, evo, misli na Memulu. Ja ću ovako odgovoriti prije trenera, budući da on nije ni upoznat, evo, to je Memola. Memola je već i prije ove situacije, dakle u razgovoru sa gospodinom Kopićom, raščistili su neke svoje nesuglasice i Memola je vraćen i prije toga, dakle, tako da je, evo, mislim da sad nema nikakvih više prvotimaca koji su u B-momčadi. Ima li još pitanja? Hvala vam puno, a može se...